Roditelji se sve češće odlučuju za niske krevete kada biraju one za svoje mališane. Prije svega jer to omogućava djeci da se samostalno penju i spuštaju bez pomoći, čime se potiče njihova neovisnost. Danas ćemo vam pokazati kako napraviti jedan takav krevet. Po krojnoj listi koju sam napravila prema dimenzijama madraca, u Bauhausu su mi izrezali ploče. Prvo što trebam napraviti je izbušiti rupe kako bi kasnije mogla se staviti krevet. Mi smo se odlučili za krevet veličine 120x200, kako bi, kada to bude potrebno, s djetetom mogao leći i jedan od roditelja. Osim vijcima, dio elemenata spojit ćemo pomoću drvenih tipli i ljepila. Budući da je krevet namijenjen trogodišnjaku, dvije daske ćemo zaobliti kako bi krevet bio što sigurniji. Pripremila sam daske za spajanje, a prije bojanja ću zagladiti rubove i popraviti nepravilnosti. Prije nastavljanja kreveta oslikat ću zid, a odabrala sam šumski motiv. Vrijeme da sastavim krevet. Nakon što spojim sve elemente, dodat ću ove dvije drvene letvice koje će nam služiti kao držač podnice.